Poštovani gledatelji, srećan poziv, dobro nam došli u učionicu. Sve što je lijepo, kratko traje, zar ne, dragi učenici? Školski praznici su gotovi i prilika je da ponovo sjednete onako u školske klupe, kao što smo i mi ovdje u našoj učionici, uzmete knjige u ruke i dobro učite, jer kako su brzo prošli praznici, tako će brzo proći i ovo drugo polugodište. Mi ćemo za početak naše današnje emisije pogledati kako su neki učenici proveli svoje zimske praznike, naime iskoristili su ih kako bi primili više znanja. Pa recimo za početak vodimo vas u školu kemije. 18 srednjoškolaca iz svih krajeva Hrvatske, zaljubljenika u kemiju, zadnji tjedan praznika odlučilo je provesti u laboratoriju Prirodoslovne i grafičke škole u Rijeci. Mi u gimnazijama nemamo toliko dodira sa praktičnim dijelom kemije, pa nam ove škole kemije daju priliku da dosta to radimo, što nam nedostaje u gimnazijama, u svim osječkim, svim hrvatskim gimnazijama općenito. Priliku za to dobili su i riječki srednjoškolci. Dora u školi kemije sudjeluje već peti put. Više manje sam ja druge učila i pomagala im. Ilija Srpak, donedavno učenik škole kemije, ovaj se put našao u ulozi predavača. Za srednjoškolce ima samo riječi hvale. Motivirani za rad, puno su znali, imaju svoje želje naučiti. Mislim da je najvažnije da su otišli sa više znanja što su došli i danas da im je bilo zabavno. Uloga predavača u zimskoj školi kemije dobro je sjela i Markusu. Evo, vrlo sam iznenađen. Prvi put dolazim na ovu školu i vidim da ima puno zainteresiranih učenika, što je meni vrlo čudno jer nisam na to naučen. I vrlo ugodno iskustvo. Rijetkost je naći ovako odnosno učenike koji su zainteresirani toliko za kemiju. Uz ovakve predavače i profesore, stručnjake u svom polju, ni učenicima nastava ne pada teško. Prošlo vjerojatno najbolje do sada, imamo najviše učenika, prijavljenih ukupno 18, tako da smo maksimalni kapaciteti su nam tu. Učenici su zainteresirani, imaju zaista veliku motivaciju i radi se zaista punom parom. Inače, na institutu dosta ovoga radimo na popularizaciji znanosti, imamo dosta tih aktivnosti i znamo da je to u biti ovoga, da je to važno da se učenicima od početka zapravo promovira i kemija i STEM područje. Danas se puno govori o tom STEM području, znači i ostale prirodne znanosti. Prirodoslovna i grafička škola u Rijeci tako već treću godinu za redom pruža dodatno obrazovanje mladim znanstvenicima koji, sudeći po tržištu rada, ne trebaju strahovati za svoj posao. A neke su školske praznike proveli u kiparskoj školi, odnosno radionici, koja se već tradicionalno održava u Viškovu. Tamo ćete vidjeti da nije to bilo samo za osnovnoškolce, već su se tamo mogli priključiti i oni nešto stariji. Već 13. godinu za redom Mate pohađa zimsku školu kiparstva u Viškovu. Došao je kada je bio osnovnoškolac, a sada je student. Inače sam student medicine, tako da je ovo u slobodno vrijeme zabava, ali i dalje mi je to nekako ostalo kao u rukama, bi se moglo reći, jer se namjeravam baviti kirurgijom, pa je to nekako sve povezano. Jedan je od brojnih polaznika koji se rado vraćaju, potvrđuje iz udruge Mato Tijardović, koorganizator. Da djeci našeg kraja prikažemo šta se sve može od drva napraviti. Znači, kako da drvo ne služi samo za vatru i za građevinarstvo, nego da se svakom drvu može udahnuti dušu ako se malo radi oko njega. Desetak polaznika marljivo iz komada lipe izrađivalo skulpture na temu zavičaj. Ovo mi je 9. godina. Počela sam u prvom osnovne i odlično je i svake godine mi je jednako zabavno. Koliko je zahtjevno? Nije zahtjevno. Uopće zapravo samo unaprijeđujem radove koliko imam više iskustva. Najstarija među polaznicima bila je 72-godišnja Nikolina. Zvala telefonom i evo me ovdje. Tako da sam oduševljena. Evo. Kako ste se odlučili? Pa zato jer mi se sviđa. Pored toga ja i slikam nešto isto ovako volonterski. I došla sam, evo ovo mi je prvi put da sam ja ovdje. Zahvaljujući školi kiparstva, neki od polaznika su stasali u prave umjetnike. Tih 13 godina šta radimo,
Već imamo nekoliko dečki i djevojčica koji su upisali na likovnu akademiju i odlični su studenti. Baš sad imamo jednog na trećoj godini u Širokom Brijegu koji je počeo u ovoj školi. Jedan od najtalentiranijih kipara. I naš je cilj stvarati mlade kipare. Radovi nastali na zimskim i ljetnim školicama redovito se doniraju pod geslom Djeca djeci. Danas ukrašavaju zidove mnogih odjela dječjih bolnica diljem Hrvatske. Dio ih je prodan na aukcijama, a novac od prodaje išao je u humanitarne svrhe. Agencija za odgoj i obrazovanje objavila imena odgojitelja, učitelja, nastavnika i stručnih suradnika koji su napredovali u zvanje mentora i savjetnika. Spomenuta dva zvanja stječu obrazovni djelatnici koji svojom stručnošću, pedagoškim metodama, uzornim radom i trajnim stručnim usavršavanjem unapređuju nastavni proces poučavanja kao i odgojno-obrazovni sustav u cjelini. U novom valu promovirano je ukupno 478 odgojno-obrazovnih djelatnika diljem Hrvatske. Prema još uvijek važećem pravilniku oba se zvanja odgojno-obrazovni djelatnici biraju na 5 godina, a isto zvanje mogu biti i ponovno izabrani. Promoviranjem u zvanje mentora i savjetnika osim titule, nastavnici dobivaju i uvećanu plaću. No time i pravo i obavezu na rad dijelom radnog vremena za potrebe ministarstva znanosti i obrazovanja na poslovima stručno-pedagoškog nadzora, mentorstva pripravnicima, stručnog usavršavanja. Inače, svečana promocija će biti 8. veljače u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu i čast mi je da ovdje mogu pozdraviti jednog od novopromoviranih učitelja savjetnika. S nama je Venelin Mehić, dakle učitelj tehničke kulture u osnovnoj školi Vladimir Gortan Rijeka. Svečan pozdrav, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Dobar dan. Ujedno ste i predsjednik Društva pedagoga tehničke kulture Rijeka. S nama je i Damir Purković. Inače, dolazi nam sa studija Politehnike, sveučilišta u Rijeci. Sada ćemo poslije, dobro nam došli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Evo, prilike možda, već kad sam krenula s ovom informacijom, evo, što znači vama biti od 8. veljače, učitelj savjetnik? Pa eto, i čast i obaveza za daljnjim napornim radom. Po sadašnjem pravilniku, a i po novom koji će možda zaživjeti, boduju se razne aktivnosti tijekom nastave i izvan nastave i kada se ostvare uvjeti, stiču se uvjeti za promoviranje u zvanju. Ja sam to prije 5 godina učinio za zvanje mentora i sada sam ostvario uvjete za učitelja savjetnika. Prilika je u biti u današnjoj emisiji progovoriti o tehničkoj kulturi. Dakle, svjesni smo toga da je danas u osnovnoškolskom obrazovanju ona zastupljena samo s jednim satom tjedno, koji se često spaja u blok sati i svaka dva tjedna. Što se u stvari može pritom prenijeti od znanja? Što se u stvari i nudi učenicima pod tehničkom kulturom? Ili možda da objasnimo u biti što je to tehnička kultura i što ona sve obuhvaća? Pa ne znam, tehnička kultura u svom širem smislu obuhvaća sve aktivnosti koje se predviđaju nekakvim našom legislativom, tako da imamo u stvari dvojaku legislativu. Jedno je Zakon o tehničkoj kulturi koji se odnosi na sav izvanškolski dio aktivnosti i koji nije vezan sa sustavom obrazovanja, a drugi dio je zakonodavstvo koje organizira i uređuje sustav odgoja i obrazovanja, formalni, školski, u kojem je tehnička kultura, nažalost, prilično podcijenjena i vrlo minimalno zastupljena. Kad ste spomenuli, imamo taj izvan sustava obrazovanja zakon o tehničkoj kulturi, pa ja sam mislila da ipak se to odnosi na nastavu, međutim, rekli ste da to ne. Tamo je djelatnost tehničke kulture koja obuhvaća odgoj obrazovanja i osposobljavanje za stjecanje tehničkih, tehnoloških, informatičkih znanja i vještina, inventivni rad i širenje znanstvenih i tehničkih dostignuća. A temeljni ciljevi djelatnosti su razvitak i promidžba tehničke kulture, poticanje na stvaralački znanstveni rad, tehnički odgoj i obrazovanje, znanstveno i tehničko osposobljavanje, posebno mladih. Što bi značilo da mi danas, ako želimo dijete usmjeriti u tom pravcu, moramo izvan nastave uključiti u neke aktivnosti i društva. Upravo tako. Spomenuli ste samo jedan sat tjedno nastave tehničke kulture, što znači 35 sati godišnje. Kako nastavna godina ima 35 tjedana,
zbog specifičnosti same nastave, s obzirom da ona podrazumijeva veliki udio praktičnog rada, izvođenja raznih vježbi, vrlo je nezgodno i nespretno raditi to tijekom jednog sata, zato se nastava izvodi svaki drugi tjedan u dvosatu ili blok satu. To se obično izmjenjuje sa nastavom likovne kulture, tako da se svi sadržaji koji se obrađuju s učenicima se u stvari trebaju odraditi u nekakvih 15 do 16 efektivnih susreta sa učenicima, što je prilično malo. Što se to u stvari uči onda, recimo u 5., 6., 7. i 8. razredu na tehničkoj kulturi? Nastavni predmet učenici slušaju od 5. do 8. razreda. U svim razredima se oni upoznaju sa tehničkim dokumentiranjem, sa raznim materijalima, tehničkim zakonitostima, sa energijom, sa izradom određenih tvorevina. Petaši krenu sa obradom papira, kartona i nekakvih drvenih uradaka. U 6. razredu se obrađuje plastika, guma. U 7. razredu su to metali, strujni krugovi i osmaši onda polako idu ka elektronici, automatici i robotici. Je li to dovoljno za neko konkretno znanje koje mogu kasnije upotrijebiti u praksi ili je to čisto ono informativno, znate, to postoji? Pa nije, naravno, nije dovoljno. Naziv predmeta je tehnička kultura, dakle, nešto što bi svaki građanin trebao primiti iz nekakve opće kulture, pa to je eto jedan segment tehničke kulture. Međutim, s obzirom na sveobuhvatnost okružja čovjeka tehnikom, tehnologijom, raznim tehničkim tvorevinama, što je, kako vrijeme odmiče, sve više nezamislivo živjeti bez toga. Kad pogledamo koliko je toga i koliko smo na neki način ovisni kroz život o tehnici i tehnologiji, s te strane gledajući je to i suviše malo vremena. Koliko nam danas ta naše mlade generacije znaju biti, da ne kažemo, upotrijebiti škare, noža, odvijača, klješta, koliko su te njihove manualne sposobnosti danas možda i ugrožene, odnosno nisu dovoljno razvijene u odnosu na generacije ranije koje su možda imali više tehničke kulture i drugačiji način života. Naravno, i mi pripadamo tim ranijim generacijama. Današnji učenici dođu sa vrlo lošim manuelnim sposobnostima. To vam se vidi već pri baratanju pribora za tehničko crtanje kod dva trokuta ili trokuta ravnala. Dakle, nedovoljno razvijena spretnost, koja se naravno kroz nastavu nešto poboljšava, ali sam mišljenja da bi se puno veći učinci mogli postići kada bi učenici imali više vremena i puno više prilike baviti se time od 5. do 8. razreda. Mi, nažalost, danas nismo mogli biti u jednoj školi i vidjeti kako izgleda taj proces nastave na tehničkom, ali smo pripremili jedan eton koji se tiče onih koji su možda evo prepoznali tehničku kulturu kao bitnu i važnu u svom životu, pa su iskoristili da odlaze na nekakve dodatne sate gdje uistinu onda mogu se to i naučiti i biti možda spretniji od svojih vršnjaka. Što bi evo poručili, na koji način u biti i zainteresirati danas djecu za neke od tih aktivnosti koje se tiču upravo ovog segmenta tehničke kulture u širem smislu? Pa mislim da je škola dužna dati priliku, kad govorimo o razvoju učenika, priliku i šansu da se učenici upoznaju sa raznim sadržajima. Ne radi se tu samo čak niti o tehnici i tehničkoj kulturi. Ja tu uviđam i manjak i likovne kulture i glazbene kulture. Sve je to svedeno na jedan sat jedno. Dakle, djeci treba dati više prilike, više šanse. Sada po ovome kako radimo, ipak uspijevam doprijeti do učenika koji pokažu malo veći interes. Oni imaju prilike se još dodatno time baviti na izvan nastavu aktivnostima ili u klubu mladih tehničara. Međutim, sve skupa je to nedovoljno i tu ne idu svi. Ako je učenik malo ambiciozniji pa se želi baviti još i glazbom ili nekim sportom, onda zaista ima vrlo malo doticaja sa samom tehničkom kulturom. Vi u jednoj školi održavate i dakle te dodatne sate gdje možete sa učenicima nešto više raditi. Što sve držite još dodatno? Da, pa konkretno izvan nastavne aktivnosti koje ja provodim su dakle, fotogrupa, dakle bavimo se fotografijom, maketarstvo, modelarstvo i robotika. I za što postoji... pokazuju interes ili što je upravo te robotike, 3D printanje možda evo sad in ili?
Pa je, da, evo, u fazi smo nabavke, ja se nadam, jednog 3D printera, ali to je dosta, dosta popularno i djeca vam čuju o svemu tome iz drugih izvora, tako da ne treba ih tu niti previše animirati, samo onda dođete opet do malo jednog drugog problema, a to je da sve to skupa iziskuje jednu materijalnu pripremljenost, tako da smo tu nekako osuđeni na snalaženje tko se kako uspije snaći od nekog sponzora, škole mogu pomoći koliko mogu, ali ta oprema i košta. Možemo li se malo osvrnuti na tu povijest, u biti, uvođenja tehničke kulture u nastavu. Kako je to bilo zamišljeno nekada i što je to, na što se to svelo danas i što to znači za našu budućnost? Pa možemo. Povijest tehničke kulture od uvođenja prije skoro 60 godina do danas je bila vrlo burna, možemo tako jednostavno reći. Programi su se često mijenjali i naravno bilo je i boljih i loših vremena i nažalost u jednom trenutku je netko karakterizirao tu našu nastavu kao dio nekakve prošlosti, kao dio nekih sustava koji su iza nas. I upravo u tom trenutku kad je naše društvo to tako karakteriziralo, današnji razvijeni zapad je prepoznao tu nastavu kao vrijednu za razvoj učenika i krenuli su u razvoj. Dakle, tamo negdje početkom 90-ih, kad smo mi bili pod izuzetnim pritiskom za ukidanje ove nastave, u većini zapadnih zemalja je upravo ta nastava uvedena u njihove kurikulume općeg i obveznog obrazovanja i naravno njihova istraživanja su daleko odmakla od naših. Što je razlog tome? Ja naravno to sad ne bih o tome špekulirao i ne bih kalkulirao. Zasigurno naša nastava općeg i osnovnog obrazovanja je imala svoj zenit tamo negdje prije puno godina, ne bih sad i od tada u biti se održava na površini. Puno je toga napravljeno, puno je napravljeno na razvoju svijesti i puno je napravljeno na značaju, prepoznavanju značaja nastave tehničke kulture u Hrvatskoj. No, nažalost, još uvijek taj značaj nije priznat i odgovarajućim vremenom, prostorom, materijalno-tehničkim uvjetima, jer te sve znanstvene spoznaje koje su važne za nastavu tehničke kulture nisu u biti uvažene u praksi. Moram naglasiti da primarni značaj nastave tehničke kulture nije u manualizmu. Manualizam je, primarni značaj je u razvoju mozga, u razvoju onog organa ljudskog tijela koji je zadužen za rješavanje problema, za snalaženje u svakodnevnom životu, za anticipiranje, predviđanje posljedica vlastite aktivnosti, a to je ono što naše društvo nije prepoznalo i to su ona područja koja su u biti najmanje zastupljena u našem kurikulumu. To je dakle tehničko obrazovanje, likovno obrazovanje i glazbeno obrazovanje. Dakle, ja ću biti slobodno jer vi to ne želite reći. Dakle, idemo stvarati generacije učenika koji će samo upijati, odnosno primati znanja, reproducirati znanja, a ne znaju ih koristiti i ne znaju baratati dakle, u stvarnom svijetu s njima. A posljedica toga je dakle, neupisivanje puno učenika u strukovne škole i one škole koje nam su bitne za dalje, tako i za vaš studij, dakle za sve one studije kasnije koje upravo traže učenike koji će misliti. Posljedica toga je još gora, to je naime znanstveno-tehničko zaostajanje hrvatskog društva koje je više nego razvidno. Da. Iako možda nema veze s vama, ali upravo nekako ovo vrijeme se govori, iako smo htjeli uvesti digitalizaciju u školski sustav, sad više kažu digitalizacija nije baš poželjna, nije nužna, barem ne u sve sfere, jer to opet šteti dakle, ovom razvijanju i mišljenja i razvoju mozga šteti. Dakle, uvijek nekako imamo dobre stvari pa ih ukidamo, ukidamo. Zato što se dosezi često puta radikaliziraju. Stvari nisu takve crno ili bijele. Vi ne možete zbog štetnih posljedica digitalizacije ukinuti računala i informatiku, isto kao što ne možete zbog nekakvih loših nastavnika ukinuti neku drugu nastavu. Dakle, vi uvijek imate razloge zašto nešto uvesti ili nešto ukinuti. Ali uvijek idemo ono do kraja. To tako mora, je. Podhitno, bez razmišljanja, a kasnije onda se vidi da ipak to nije bilo dobro. Bez informacijske komunikacijske tehnologije i digitalnog društva danas nije moguće zamisliti nikakvu tehniku i tehnologiju, niti suvremenu proizvodnju, ali to ne znači da se samo to treba učiti, jer se na taj način neće ući u bit razvoja ni znanstvenog, ni tehnološkog. Dakle, ne može se ići iz krajnosti u krajnost. Niti je istina
radikalizirana na jednoj ili na drugoj strani. Tu uvijek imamo jasnu, znanstvenu i stručnu podlogu koje se treba držati kad nešto uvodimo i kad nešto u sustavu protežiramo i želimo operacionalizirati. Koliko je glasna ili koliko ima moć akademske zajednice kad evo, govorimo o tim nekakvim promjenama u školstvu? Pa, nekako kroz medije uvijek imamo neku jednu stranu. Uvijek imamo, nažalost, mediji i dalje protežiraju stranu koja odgovara određenim strukturama. Od toga nije imuna ni akademska zajednica, jer i ljudi u akademskoj zajednici su također ljudi. Dakle, mi trebamo dati priliku svima da kažu što argumentirano, da kažu što misle i što treba i sve argumente koji drže vodu treba pokušati implementirati u sustav obrazovanja. Pronaći modus kako to napraviti, naravno, a ne se voditi populizmom. Populizam je, nažalost, ono što vodi naše društvo već godinama i toga se svako društvo treba čuvati, a tako i naše. Gdje vidite nekakav spas ili mogućnost da se ipak pratimo na one prave strane, prave vrijednosti koje bi trebali usađivati, odnosno davati našim budućim generacijama? Kako bi donekle barem pokušali spasiti ono što je sada već uništeno? Pa dakle, sam kažem, sustav i razvoj sustava obrazovanja se ne može gledati kao nešto što je konačno. Nijedan kurikulum, nijedna reforma nije konačno rješenje. I ti procesi dugo traju. To je proces. To je dakle proces koji se mora nadograđivati i mora se uvijek uvažiti, moraju se uvažiti dosezi i onog što je prethodilo tome i nastojati se nadograditi. To ne smije biti borba za satnicu u nastavnom planu, niti borba za status, niti borba za ovo. Jer se u konačnici onda imamo samo poražene iz te bitke, a to su uvijek učenici. Evo, što vi možete reći od onog prije i sada ili gdje vidite vi? Evo, vezano za prije bi se osvrnuo, spomenuli ste digitalizaciju. Naravno, sva digitalna tehnologija je ponovno tehnologija. To su ponovno tehničke tvorevine, dakle u vidu jedne podvrste. Svakako da treba koristiti digitalnu tehnologiju, ali u umjerenim granicama samo kao pomoć, ali ne kao nadomjestak. Uh-huh. Virtualitet ne smije biti i simulacija nadomjestak pravoga rada, pravog opredmećivanja i stvaranja nekakvih novih materijalnih tehničkih tvorevina. Dakle. Po pitanju napretka cijele priče, ja mogu iz prve ruke kao učitelj reći što je to što nas najviše, neću reći tišti, ali što nam možda najviše smeta. Spomenuli smo manjak vremena, nedovoljan broj sati. Dosta je problematično raditi i sa velikim brojem učenika odjednom. S obzirom da se radi o praktičnom radu koji se zbog zaštite učenika, a i zbog zakonskih obveza mora raditi na siguran način, dakle moramo se brinuti o sigurnosti i zaštiti na radu, onda ne možete sa 25 ili 30 učenika lemiti ili rezati metal ili raditi nešto sa nekim drugim alatima, nego je preporuka kao što danas, se nekad... Radi li se to još danas na nastavi? Radi se. U programu je. Radi se. Preporuka je raditi sa manjim skupinama učenika. Dakle, jako je nezgodno raditi sa cijelim razredom. Jako bi dobro došla podjela razreda na skupine kao što je to bilo nekada. I još jedna teškoća se javlja, a to je prostorna i materijalna opremljenost škola. Negdje je to bolje, negdje lošije, ali nigdje nije kako treba. I tu je zakonodavac napisao kroz jedan pedagoški standard koliko bi to prostora trebalo biti za određeni broj učenika, pa tako bi recimo jedan razred, tamo ni da radite sa cijelim razredom, trebao biti u prostoru od nekakvih skoro 90 metara kvadratnih, a malo tko ima takvu učionicu. Po pitanju materijalnih uvjeta, isto smo mi učitelji osuđeni na nekakvu osobnu ambiciju, snalažljivost i domišljatost kako doći do nekih alata, materijala. Škole mogu koliko mogu, osnivači financijski podupiru isto tako koliko mogu, ali uvijek po nama nedovoljno, tako da sami tražimo sponzore ili sami donosimo svoje nekakve stvari, materijale, nalazimo na nekakvim rasprodajama da bi učenici mogli sa nečim raditi. Što ih najviše i motivira da nešto rade? Jesu li od nekoga nešto čuli, vidjeli, pa su se ovako povukli, dođi malo, tu je bilo zabavno? Pa, što ih ovako zanima? Znate što vas pitaju u stvari, evo, kad žele doći? Evo, meni odmah jedna misao pada na pamet. Kada petaši dođu u peti razred i kad se mi prvi put vidimo službeno na nastavi, viđali smo se prije po hodnicima i tako, ali redovito, svake godine su vam prva pitanja kada ćemo mi nešto raditi.
Dakle, znači, željni su rada. Tako je, oni jedva čekaju nešto raditi. Očito je to u prirodi čovjeka, pogotovo u prirodi djeteta, da nešto radi, da nešto predmećuje i da vidi konkretan rezultat svoga rada. Dakle, ne treba tu puno motiva, treba samo priliku dati, malo više vremena da bi se kvalitetno sav sadržaj mogao obraditi i da bi se djeca imala prilike naći u pojedinom području i kasnije usmjeravati prema tehničkim i inženjerskim zanimanjima. Dakle, nema one koji bježe sada tehničkog. Ne. Nego jedva čekaju da dođe taj trenutak da dođu. Pa velika većina. Da. Što im možda malo teže ide ili u čemu se možda sada slabije nalaze? Koji imali neko područje koje pa nema. Im radi probleme? Da, ne. Nema. Ono što ja primjećujem, ali to nije problem tehničke kulture, nego možda školstva općenito, da učenici te današnje generacije nedovoljno povezuju svoja znanja koja dobiju na drugim predmetima u jedan jedinstveni paket znanja koji bi primijenili za rješavanje određenog problema. Dakle, oni su nešto učili na fizici ili na matematici, ali kad treba to primijeniti, onda se ne dosjete odmah da to već u stvari znaju. Uče parcijalno predmet, samo za taj predmet, a ne za jedan paketni koncept rješavanja problema. To je jedan veći problem koji se proteže već duže vremena. Tako je, to je ono što smo malo prije čuli. U prilogu, čini mi se, neko je spomenuo STEM područje. To se kod nas tako populistički spominje. I kod nas se smatra da bilo koji predmet, ako se poučava iz tog akronima, da je STEM područje, što nije istina. STEM područje ne egzistira kod nas, kao ni u većini evropskih zemalja. STEM područje pretpostavlja integraciju učenja u kojem integriramo spoznaje iz prirodoznanosti, iz tehnologije, dakle tehnološke procese, inženjerstva, što je u biti najviše vezano za tehničku kulturu, i matematike u jedinstven proces u biti stvaranja proizvoda, stvaranja tehnologije, rješavanja problema, gdje najviše vremena kod takvih koncepata zauzima upravo dio tehničke kulture, a kod nas je naravno suprotno. Sad nam fali jedna karika, ova srednja škola, ali možemo reći do vas, dakle do studija, onda kakvi studenti dolaze s obzirom na ovu situaciju u osnovnim školama? Pa nažalost, ja sam taj problem više puta isticao. Problem naše vertikalnog obrazovanja je sad izražen više nego ikad. Mi imamo jednu veliku rupu, jedan veliki gap nedostatka tehničkih inženjerskih kompetencija kod učenika između njihovog osnovnog obrazovanja i fakultetskog obrazovanja, tako da se na inženjerske studije danas upisuje većina gimnazijalaca i onda, ovisno o njihovoj prirodnoj inteligenciji, oni kompenziraju svoje spoznaje na studiju. Međutim, to ne može nitko kompenzirati. Izostanak tehničkih kompetencija u tom području se jako teško može kompenzirati i takvi inženjeri jako teško mogu pratiti vrhunske inženjere svijeta. Eto, to je jedan problem koji se kod nas. Ja se slažem da ne moraju se svi profilirati u tehničkom području i stanovita modularnost nastave koju ja podržavam se može provesti. Ali ajmo djeci koja žele, koja vole tehniku, imaju uspjeha, omogućiti, dati priliku da se u tome razvijaju. A netko ko će sutra biti, rekao bi moj kolega balerina, to ne mora. On će se profilirati u umjetničkom području, u nekom drugom ili u sportskom. Kod nas toga nema takvih mogućnosti. Koliko studenta stvari imate danas? Pa mi kao studij nastavničke politehnike imamo ta dva studija, jedan inženjerski, jedan nastavnički, imamo punu kvotu studenata na preddiplomskom, na diplomskom studiju imamo ove godine 20 upisanih, što se nije dogodilo u proteklih 30 godina. Znači dobro. Dakle, interes postoji, međutim, ti studenti dolaze iz različitih srednjih škola, ekonomskih, različitih gimnazija, čak i medicinskih škola. I tu imamo i tehničkih, naravno, i tu imamo jako veliki problem tehničkih kompetencija, a to su one stvarne kompetencije. To nisu naučena znanja iz knjige, nego to su stvarne kompetencije koje se jako teško mogu nadoknaditi na višim razinama obrazovanja. Da, upravo ta vertikala. Krenimo još dakle i od vrtića gdje ipak nešto se radi, nešto slabije dakle u osnovnoj školi, nikako u srednjoj, osim ako nisu nekakvim strukovnim. I onda oni koji su sretni da dođu do fakulteta negdje može nešto, ali već su izgubili jako, jako puno vremena na dakle usvajanju određenih vještina. Gospodin Mehić, rekao sam da ste vi predsjednik Društva pedagoga tehničke kulture Rijeka, pa onda evo možda riječ koju više i o vašem društvu.
Pa evo, Društvo pedagoga tehničke kulture Rijeka je jedna strukovna udruga učitelja tehničke kulture, okuplja učitelje s ovog našeg gradskog i nešto šire područja već dugi niz godina sa ciljem cjeloživotnog učenja i neprekidnog usavršavanja nas samih kao učitelja. Tako da organiziramo radionice za nas, učitelje, radionice raznih projektnih zadataka, ne bi li se tu osnažili još više i to onda dalje mogli prenositi na naše učenike. Redovito organiziramo već godinama terensku nastavu za nas učitelje, odnosno stručne ekskurzije, gdje posjećujemo razne proizvodne pogone, energetska postrojenja, nekakve tehničke objekte. Ne bili i tu bili bogatiji za određene iskustva i ne bili nam to koristilo za poboljšanje naše nastave. Financirani smo od grada Rijeke i djelujemo na usavršavanju samih nas učitelja. Uh-huh. I kad se nađete, onda najčešće razgovarate o? Pa o onome što nas vezuje, a to je naš posao, razred, nastava, program, satnica. Ima li materijali. Dovoljno nastavnika u biti tehničke kulture? Je li tu neki manjak? Nije. Ima dovoljno? Pa ima zato što na razini Republike Hrvatske, nažalost, manjak je zamjetan. I to zakonodavac kompenzira spuštanjem kriterija ko može ući u nastavu, tako da se kao učitelj ne samo tehničke kulture nego bilo kojeg drugog predmeta može, ako nema adekvatnih završenih ljudi, može javiti, prijaviti i dobiti stalni posao čak i čovjek sa stručnim preddiplomskim studijem, dakle neka 3 godine studija, položi dopunsko pedagoško psihološko obrazovanje i može postati učitelj. Što je naravno nedopustivo, to nije pravi način kako poboljšati kvalitetu nastavnika, a svi znamo da o nastavniku i konceptu njegova poučavanja ovisi kvaliteta nastave. I o tome se ovih dana isto govorilo, koliko je važno da onaj ko poučava djecu ulije tu onu ljubav tako prema je. Tom predmetu, jer jednostavno to je nezamjenjivo. To nema u knjigama. Taj žar koji pojedini nastavnik nosi, koji će reći ono, može biti sitnica, ili će nešto napraviti, ili će pokazati, i to će djecu jednostavno fascinirati i privući ih, dakle, da i sami istražuju i uistinu naprave nešto na tom planu da se uključe u bilo koju i može izvan nastavnu aktivnost, ali više sudjeluju u samoj nastavi. Najgore kad imate onaj, što bi rekli, fikus u razredu, da, koji samo sjedi i ne želi uopće se uključiti. A uključiti djecu danas je podosta teško. Naravno, s djecom je divno raditi zato što su djeca izuzetno iskrena. Dakle, tu oni nisu kalkulanti, oni vam iskreno nastupaju, ali isto to očekuju i od vas. Tako da, ako sami mi učitelji ne pokažemo njima naš žar i rekao bih jednu našu volju prema tom području, onda ne možemo to niti prenijeti na njih. Tu je igra prilično poštena. S kakvim porukama bi evo mogli završiti naš današnji razgovor? Evo da nekako uputimo. Dakle, bilo bi lijepo kad bi se one izvan nastavne aktivnosti nekako bile integrirane u nastavni proces, ali vidimo zbog dakle, i materijalnih i ostalih dakle, uvjeta to nije moguće. Da, evo, možda poruka pokušati nije to tako jednostavno, ali eto, naginjati stalno na tom, napinjati na tu stranu, povećati satnicu, smanjiti broj skupina djece s kojima radimo, dakle podjela razreda, malo bolja materijalna opremljenost škola i radionica. Neki čak i nemaju radionicu, nego to rade u bilo kojoj drugoj učionici. Znači, ti uvjeti svakako trebaju biti bolji. Učenici imaju volje. Sigurno bi ih se puno više opredjeljivalo kasnije i za tehničke i za strukovne škole, a to naravno u konačnici za posljedicu ima samo pozitivu, dakle stvaranje većeg broja profesionalaca u tehničkim inženjerskim zanimanjima, što za sobom nosi onda veći gospodarski rast. Kad imate konkretne proizvode, automatski onda se i opći standard podiže na višu razinu i sve to mora krenuti čim ranije, da nije prepušteno fakultetima ili samo strukovnim školama, nego već od osnovne škole bi trebalo krenuti. Tko želi, tko ne želi, i da u neko drugo područje, ali dati priliku malo jaču nego što mi to daje. Želite li ja? Evo, moja poruka je da se svi problemi, pa tako i problem odgoja i obrazovanja, mora i treba riješiti dijalogom koji mora biti konstruktivan i koji mora polaziti iz pozicije uvažavanja svakog i svačijeg područja i dozvoliti svakom da svojim argumentima iznese ono što je važno. A
Ako se ne bude uvažavala takva metodologija pri razvoju naše nastave, neće se ništa bitno promijeniti. Eto, to je moja poruka. Meni prosim samo da zahvalim evo što ste izdvojili svoje vrijeme. Znam da ste imali danas cijeli dan nastavu, ipak nije bilo lako još doći i ovdje. No želim evo, i nekako je evo, u stvari moja želja kroz ovu emisiju ipak tehničku kulturu istaknuti kao jedan važan segment razvoja naših učenika, ali i ostalih koji izađu iz školskih klupa. Pa evo, u tom smislu hvala vam što djelujete na tom planu, barem nadam se da ste nekoga potaknuli da krene u tom smjeru. Mi ćemo samo za kraj najaviti da Zajednica tehničke kulture Rijeka u Pomorskom i povijesnom muzeju Hrvatskog primorja Rijeka 24. siječnja u 18 sati organizira svečanu dodjelu nagrada i priznanja te otvara izložbu Strojevi za računanje. Pa možda je ovo prilike da se i tamo informirate malo ili zainteresirate za ovu granu. A mi ćemo dalje nastaviti s našom učionicom s jednim prilogom. Naime, evo, nekako je zimsko vrijeme, vrijeme dosta nekakvih viroza i bolesti. Kvaliteta studentskog života u Rijeci podignuta je za još jednu razinu. Sveučilište u Rijeci dobiva studentsku ambulantu. Ona će posebno biti značajna studentima koji nemaju prebivalište u Rijeci. Ugovor je potpisan i Sveučilište u Rijeci je predalo prostor za ambulantu u Domu zdravlja Primorsko-goranske županije. Ovo je prva faza realizacije studentske ambulante na kampusu, koja bi s radom trebala početi kroz par mjeseci. Ima će u prvom redu biti omogućeno pružanje zdravstvene zaštite studentima kojima nije prebivalište u gradu Rijeci, kao i zaposlenicima i korisnicima kampusa, a u dogledno vrijeme i žiteljima Rijeke i okolice. Ambulanta je namijenjena svim riječkim studentima. Posebno značajna bit će onima koji nemaju prebivalište u Rijeci, a takvih je na sveučilištu preko 50%. Naši studenti koji su zdravstvenu zaštitu do sada osiguravali na različitim mjestima u ordinacijama obiteljske medicine, sada će to moći učiniti na jednom mjestu, kvalitetno, u novom, dobro opremljenom prostoru. Ambulanta se nalazi u sklopu paviljona 1 sveučilišnog kampusa. Sastoji se od čekaonice, liječničke sobe, sobe za medicinsku sestru te sanitarnog čvora. Zato što su studenti već godinama upozoravali na to kako je njihova zdravstvena skrb ovdje u Rijeci neadekvatna, posebice ako su bili putnici pa nisu mogli na vrijeme dobiti nekakve lijekove ili skrb, već su se mogli oslanjati isključivo na hitnu pomoć. Na ovaj način je kvaliteta studentskog života u Rijeci podignuta za još jednu razinu. Ovdje dolaze studirati studenti iz cijelog područja Primorsko-goranske županije, ali i sa cijelog područja Republike Hrvatske. I naravno, studenti postaju svjesni značaja zdravstvene zaštite u onom trenutku kad im zatreba. Rijeka broji oko 20.000 studenata kojima bi otvaranje ambulante, pogotovo onim sa privremenom adresom u Rijeci, zdravstvene usluge trebali biti još dostupnije i što je najvažnije, na jednom mjestu. Evo, mi ćemo dati još jednu zanimljivu informaciju, možda ako vas interesira. Do 25. siječnja na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci otvoren je natječaj za upis na poslijediplomski specijalistički studij za ravnatelje odgojno-obrazovnih ustanova. Ovo je treći je specijalistički studij kojim Filozofski fakultet nastoji odgovoriti na potrebe tržišta, odnosno pratiti današnju potrebu za transferom znanja. Nekako, evo, stigli smo do kraja naše današnje emisije. Ostala sam duže samo reći informaciju kad sam rekla da danas nismo bili ni u jednoj školi i snimili nastavu tehničkog odgoja, nismo mogli snimiti zbog onog famoznog zakona o zaštiti i privatnosti. Dakle, svaki put kad idemo u školu moramo se puno prije najaviti kako bi došli u jednu školu i snimili. Dakle, trebaju biti potrebne suglasnosti roditelja da se njihova djeca mogu snimati. To radi poteškoće kako nama novinarima koji želimo ući u školski sustav, tako i odgajateljima i učiteljima koji žele možda neku aktivnost i snimiti. Pa evo, nadam se da će se nešto po tom pitanju promijeniti ili ćemo se mi prije i unaprijed njima najaviti. Hvala vam lijepo što ste bili danas uz nas. Vidimo se ponovo za 7 dana. Do tada budite dobri, pametni i lijepi i vidimo se ponovo. Srećan pozdrav!